sadašnjim iskustvima, jer imali smo uvid u statistike koje nam je ponudio Tuzlanski aerodrom iz ranijeg perioda. Vjerujemo da će ovo predstavljati jedan jako veliki iskorak u pogledu mogućnosti ove konekcije, ali također i za ovaj gradski aerodrom u Halmstadu, za koji će ovo vjerovatno biti jedno veliko osvježenje u smislu broja putnika. Vjerujemo da će i činjenica da su letovi otvoreni kroz čitavu godinu jako puno značiti našim građanima.